Danas ću vam pokazati kako ukrasiti običan USB. Ja sam svoj USB ukrasio igračkom iz crtića Auti, a sve je to izgledalo otprilike ovako. Kupio sam pez kojom je igračka otprilike iste veličine kao i običan USB. Koristio sam pez jer je plastika lagana za obradu. Skinuo sam igračku od držača, te odvojio donji dio autića od gornjeg. Od donjeg dijela sam odrezao višak plastike, stavio USB i shvatio da će mi od donjeg dijela trebati samo kotači. Pilicom sam odrezao kotače, a skalpelom odstranio višak plastike. Oprezno sam otvorio USB i tu sam stvarno bio jako oprezan kako ne bi oštetio unutarnji dio USB-a. Ponovno sam stavio unutarnji dio USB-a u autić kako bi izmjerio koliki otvor trebam odrezati na stražnjem dijelu. Obradio sam poklopce kako bi stali u autić, sve sam dobro zalijepio super ljepilom i na kraju dodao kotačiće. Još samo jedna napomena, prije nego što zalijepite USB, provjerite u kompjuteru na koju ga stranu trebate zalijepiti kako na kraju vaš autić ne bi stajao naopako.